mislite da će se ostati na nekim kaznama za možda niže rangirane, da to neće imati neki veći... Dakle, zanimljivo bi bilo doznati tko je taj koji je u datom trenutku znao koja je cijena plina i kupio taj plin. Za to koja je cijena plina i kako je kupio, dakle, za to je mogao dobiti podatak u HROTE-u. Nije mogao, mislim, mogao je u HEP-u doznati, čuj, plina imaš tamo u cijevi, odi i kupi. Mogao je doznati u Plinacru, gle, cijevi moraju biti prazne. Ali, da se prodaje plin i da je takva cijena, je mogao znati u HROTE-u. Dakle, ja, kao što je, kad je bila ona priča sa INOM, Žamboki je taj koji je dao ostavku i otišao. I to je bilo jasno ko dan nakon prvih 10 minuta kad smo imali onu sjednicu Odbora za gospodarstvo, da će on biti taj koji će morati stradati. I ovdje će u ovoj priči netko morati nastraditi. I vidjet ćemo tko će biti, možda Abramović ovaj put. Vidjeli smo iz HROTE-a i ovdje se jučer događaju stvari na neki način od situacije. Cecilija, imali smo oni javnost pravo znati tko su kupci? Apsolutno. Javnost ima pravo znati tko su kupci. Znate, nitko nije odavde. U ovom trenutku se svako građuje i svako kaže ja sam radio svoj posao i nitko nije odavde. Javnost ima pravo znati. Javnost treba znati. Vi nas pitate da bi mogli javnosti dati odgovor. Vi pitate svih njih i oni moraju odgovoriti koji je. Nema tajni. Pa vrlo brzo smo znali i tko je bio u priči sa onim plinom koji je u tom trenutku bio iz INA-e i cijene koje su bile i sve ostalo. Točno se zna ko u kojem trenutku negdje nešto kupuje. To treba biti objavljeno na mrežnim stranicama, ljudi moji. Pa ne živimo u doba tajni, ne prenosimo bubnjevima sa brda na brdo.